Župan Zlatko Komadina održao je tjednu konferenciju za novinare, osvrnuvši se na turističke rezultate na području Kvarnera od 1. do 8. mjeseca 2013. Također je najavio županijsku skupštinu za 12. rujna 2013. gdje će glavna tema biti rebalans proračuna Primorsko-goranske županije. Pročelnik Upravnog odjela za proračun, financije i nabavu Krešimir Parat rekao je kako se rebalans ove godine povećao za 31,4 milijuna kuna, te kako je on stabilan i održiv. Župan Zlatko Komadina rekao je kako je ukupan broj dolazaka turista u razdoblju siječanj-kolovoz 2013. veći za 2% u odnosu na prošlu godinu. Zahvaljujem. Zadnji puta na presu je bilo dosta interesa vas, kolegica i kolega, oko nekih detalja proračuna, kako je to glavna točka, glavan je prostorni plan. Ali proračun sam zamolio kolegu Parata da malo jasnije objasni strukturu proračuna i namjene i način kako dolazi do ovoga, nazovimo ostatka koji je bio predmet, čini mi se, vašeg pitanja, gospođo Funčić. Pa bi ja zamolio kolegu Parata da on prvo kaže taj dio, a ja bih se poslije osvrnuo na par turističkih tema i još neke ovoga teme vezane uz skupštinu i naravno ostalo što vas interesira. Evo, dobar dan, pozdrav svima. Evo, kao što je župan rekao, nama na sljedećoj skupštini na točki dnevnog reda je rebalans. Napomenuo bih da je to prvi rebalans ove godine. Znači, do 9. mjeseca mi nismo imali rebalans. To je bio posljedica i ovih lokalnih izbora, jer tehnički dio rebalansa je već trebao biti u 7. mjesecu, ali dok se skupština formirala i sve te procedure, došli smo tek u 9. mjesec na red. Rebalans se povećava za ukupno 31,4 milijuna kuna. Koji su osnovni razlozi za rebalans? Znači, prvi koji sam već napomenuo, to je taj tehnički dio. Znači, moramo uključiti sredstva od prošle godine, znači neutrošena sredstva iz prošle godine u sam rebalans. Drugi je promjena ustrojstva, znači to je još jedan razlog zašto smo očekali rebalans. Znači, promjenom ustrojstva, odnosno osnivanjem dva nova odjela, morali smo i programe i projekte prebaciti, znači, u te odjele. Treća stvar je u stvari bio isto tehnički, a to je bilo nivelacija planiranih sredstava u odnosu na odobrena sredstva za decentralizirane funkcije od strane države. Znači, to su tri glavna razloga. Naravno, tu smo onda iskoristili priliku da i napravimo i malu manju korekciju prihoda i samih rashoda. Evo, skrenuo bih od početka. Od ovih 31,4 milijuna kuna, koliko se povećava proračun, 27,7 milijuna kuna se odnosi u stvari na prijenos neutrošenih sredstva od prošle godine. Znači, teoretski ispada samo 3,7 milijuna kuna koji se odnose na povećanje tekućih prihoda ove godine. Tih 27,7 milijuna kuna, o njemu smo već razgovarali u tom iznosu u travnju ove godine, znači kad je onaj prošli saziv županijske skupštine odlučivao o rezultatima proračuna, odnosno rezultatima rada za 2012. godinu. On izgleda formalno ovako velik, 27 milijuna kuna, ali je sačinjen od tri elementa. Elementa preuzetih ugovornih obveza, koje iznosi 13,3 milijuna kuna, znači elementa od prenesenih namjenskih prihoda, to je 13,7 milijuna kuna, mi se čini, i ostaje stvarni, znači, ajmo ih nazvati čisti višak, 2,6 milijuna kuna. Prošli saziv skupštine je već odredio namjenu ovih sredstava po ugovorima i po namjenskim prihodima. Za ovu skupštinu ostaje, znači, da odluče o ovih 2,6 milijuna kuna. Naš prijedlog je, u stvari, da se tih 2,6 milijuna kuna iskoriste za fond za onečišćenje mora, jer taj fond se mora obnavljati. U stvari, to isto je rezultiralo tim sredstvima koje se prenose. To je iznos 700 tisuća kuna. I ostatak sredstava, znači nekih cirka 2 milijuna kuna, smo osigurali za eventualni manjak, odnosno probleme u funkcioniranju domova za starije i nemoćne osobe. Znači, naš višak se prenosi u potencijalni manjak naših domova, za koji je izvjesno da će vjerojatno dogoditi zbog smanjenih sredstava iz države, odnosno iz decentraliziranih funkcija. Od ovih ostalih sredstava, znači, rekli sam da se povećava 3,7 milijuna kuna, tu je došlo više manje ono prebijanja stavki, neki se smanjuju, neki se povećavaju. Ono što bih ja htio istaći da su naši prihodi stabilni, da županijski proračun se najviše puni iz poreza na dohodak i njega ovim izmjenama i dopunama nismo uopće dirali. Znači,
prihod je planiran kada u listopadu prošle godine i nema potrebe da ga niti smanjujemo, niti povećavamo, bez obzira koliko je situacija takva da se to svaki mjesec mijenja. I polugodišnji izvještaj je na ovoj skupštini i vidi se da su u stvari naši prihodi dobro naplaćeni i naplaćeni u skladu sa našim planovima. Znači, proračun je stabilan, održiv i tako je bio planiran i takav će i ostati i do kraja godine ako najbolje dođe do nekih većih problema, ali naši programi i projekti ne dolaze uopće u pitanje. Ono što mene zabrinjava je u stvari činjenica da smo mi ovim rebalansom morali osigurati 6,6 milijuna kuna za sufinanciranje djelatnosti naših proračunskih korisnika. Znači, kao što sam rekao, mi smo osigurali sredstva za naše domove za stare nemoćne, 2 milijuna kuna iz našeg viška, te još 1.200.000 iz poreznih prihoda. Znači, ukupno 3,2 milijuna kuna za domove za stare nemoćne, znači za potencijalni manjak za koji će se utvrditi, s tim da ta sredstva nisu već dana unaprijed, nego će se to za ta sredstva morati domovi obrazložiti, namjenu i plan i tako dalje. Osigurali smo i 1.500.000 za hitnu medicinsku, znači za ustanovu za hitnu medicinsku pomoć, isto za pokrivanje nekakvog nedostajućih sredstava u njihovom poslovanju, te smo iz planiranog viška od naše ustanove za naše ljekarne Jadran od 1,4 milijuna kuna ta sredstva planirali za eventualno isto pokriće nedostajućih sredstava za naše zdravstvene ustanove. Naravno, nikom to ne ide na bjanko unaprijed, nego će se ustanove morati pobrinuti da obrazlože županu da dokažu probleme koje su znači doveli do toga da traže još sredstva iz našeg proračuna. Znači, ukupno 6,6 milijuna kuna koji su, ajmo reći, osigurani u proračunu za redovno poslovanje naših ustanova koje inače mi ne bi trebali osiguravati, nego mi njima bi trebali osiguravati za nekakav nadstandard, za projekte, za kapitalna ulaganja. Znači, taj proces je počeo najviše još u prošloj godini. Znači, mi smo ga i u zadnjem rebalansu prošle godine osigurali ogromni broj sredstava za naše ustanove u zdravstvu i taj trend se nastavlja i u ovoj godini i nekako bojim se da će to biti i pravilo i u sljedećoj proračunskoj godini ako se nastavi ovaj sistem financiranja od strane države. Evo ga. Ja ne bih govorio više o rebalansu jer to je bilo ukratko najviše sam mogao. Mogu još samo istaći da smo unatoč svemu osigurali još određene sredstva za određene projekte, znači za jamstveni fond za prerađivačku industriju i inovaciju. Znači, za ta sredstva smo se prijavili u ministarstvu, u nadležno ministarstvo. Osigurali smo 1.000.000 kuna za sanaciju pomorske dvorane u Pomorske škole Bakar. Osigurali smo dodatnih 805.000 kuna za javne i nerazvrstane ceste. Te smo planirali i dodatnih 1.300.000 kuna za projekt Zelena energija u mom domu koji realiziramo u suradnje sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i jedinicama lokalne samouprave. Znači, to su nekakvi, ajmo reći, najvažnije točke ovog rebalansa. Vjerojatno će biti i bilo već pitanja kad se mijenjala na skupštini i naše ustrojstvo, da li će to ustrojstvo tražiti i dodatna sredstva za plaće za nove djelatnike. Mi smo u ovom rebalansu osigurali 1.300.000 kuna novih sredstava, znači za plaće i zaposlene u ovom rebalansu, ali taj iznos se kompletno odnosi na sredstva iz namjenskog prihoda za legalizaciju nekretnina i on će se kompletno trošiti samo za rad tog odjela, odnosno za 7 novo zaposlenih djelatnika koji su primljeni do kraja ove godine, znači mislim kolovozu da su svi primljeni i za ove troškove rada tog odjela. Znači, ne ide ništa u redovnu djelatnost drugih upravnih odjela. Evo ga, ako imate pitanje. Sada ovih 6,6 milijuna, meni fali nekih pola milijuna. Rekli ste za domove 2 milijuna iz viška i 1.200.000 iz prihoda, za hitno 1.500.000 i 1.400.000. Znači 3,2 milijuna kuna sam rekao, znači 3,3 milijuna kuna za domove stare i nemoćne. Znači 1.400.000 je za sufinanciranje zdravstvenih ustanova. To je koliko onda? I 1.550.000 za hitnu medicinu. To je 5,
ja sam se brojio 6,2, dobro imate pravo, 6,2. Znači... Samo možete da kažete porez na dohodak, koliki dio proračuna čini i koliko novaca za... To je neki 37%, mislim da imam točan ovaj dijagram u našem materijalu na skupštinu koji ste vjerojatno i vi dobili. On je, evo, 38,6%. On varira u stvari kako ga uzimamo. Da li ga uzimamo na ukupne raspoloživa sredstva, da li na ukupne prihode itd. On je planiran na razini 138,5 milijuna kuna ove godine i kažem, mi ga pratimo, on je naš najvažniji prihod, mi ga pratimo mjesečno na dnevnoj bazi praktički i mogu reći da smo zadovoljni s njegovom naplatom. Kad smo radili ovaj rebalans, on se radio praktički prvim danima srpnja i kad smo gledali naplatu za srpanj, uočili smo poboljšanje u naplate, ali smo ocijenili da ga nećemo dirati do kraja godine, jer upravo zbog ove neizvjesnosti što se pokazalo sad na kraju na kolovozu, jer smo zabilježili minimalan pad u kolovozu, tako da mislim da će on biti održiv do kraja godine. Da, ali ovaj porez na dohodak vam je po općoj stopi, ali nama je i ostatak dobro dijela proračuna preko države porez na dohodak, ili tako decentralizirana ova, da, da. Koja su u kolikom iznosu prešla? Otprilike u postotku decentralizacije. Oko 13% tako nešto dolazi sa svim, znači za osnovno školstvo, za srednje školstvo, za domove za starije, nemoćne i zdravstvene ustanove. Znači to su dodatne ustupljene stope od poreza na dohodak. Ovo govorimo samo... Ono plus fond poravnanja. Da, ovo je naš porez koji, za kog ne moramo nikakve uvjete ispunjavati prema državi da ga trošimo. Jer i taj po najvišim stopama, ovim dodatnim, ali i po općoj stopi za poravnanje, ne, koja ide državi. Da, to više nije tehnički... Tako da je negdje oko 70% u grubu bih rekao da je... Tehnički se više stopa za poravnanja ne gleda kao porez, nego kao potpora. Da, da, u smislu, da, ali se njima puni iz istog... Iz poreza na dohodak, da. Da, ja, evo, dozvolite još par riječi. Kao što ste čuli, naša reorganizacija nije uvjetovala nikakav porast sredstava za zaposlene, nego da pače... Nego vidite da je istina. Da. Nego da pače, smanjili smo za 200.000 kuna rashode za zaposlene. Amandman sam dao na proračun da se 200.000 odobri na zamolbu nadbiskupije Rijeka za sufinanciranje hospicija, s obzirom da ovu godinu nisu uspjeli još potpuno ustabilizirati poslovanje, niti realizirati ugovor sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Tako da, a s druge strane, gospodin Parat je rekao da očekujemo realizaciju prihoda po planu kojeg smo imali, čak sa laganom dozom trenda optimizma, tim više jer, evo mogu reći, turistički rezultati za ovu godinu su bolji nego lanjski, tako da je 8. mjesec je nadoknadio i rekao bih prebacio priču od lanjske godine, jer sam 8. mjesec je 7% bolji u dolascima i 3% u noćenjima, što je ukupnu kumulativu od 1. do 8. mjeseca rezultiralo sa 2% većim turističkim rezultatom, kako god ga gledali, i po noćenjima i po dolascima, a što bi trebalo u konačnosti rezultirati, znači u konačnosti i ovim proračunskim dijelom priče iz onoga dijela koji dolazi iz te turističke privrede. Evo, to je. Da, i još jedna informacija za vas. Naime, ovu županijsku skupštinu će voditi potpredsjednik skupštine, gospodin Đanino Sučić, iz razloga što je kolega predsjednik županijske skupštine, gospodin Erik Fabijanić, u nedjelju u jutarnjim satima hospitaliziran u KBC-u Rijeka, u jedinici intenzivne njege Zavoda za gastroenterologiju interne klinike lokaliteta Rijeka. Tako da će biti odsutno vrijeme. Ja sam ga sinoć posjetio i mogu reći da je stanje stabilno i očekujem da se kolega Fabijanić što prije vrati u skupštinske klupe. Ima li pitanje? Ima, sa ovih 200.000 rashoda za zaposlene što ste smanjili, kako ste smanjili, kome ste smanjili? Bili su planirana po našem pravilniku sva materijalna davanja koja se neće dogoditi ili se nisu dogodila. Primjerice, nije isplaćen regres. Očito. Ima li još pitanja? Ako nema...